Ja mislim da su United, cijela ekipa, svih 11 igrača još su ušli s klupe, svi su dali svoj maksimum. Dobro smo odigrali utakmicu, eto, zasluženo pobjedili na kraju. Dobro, moramo izdvojiti tvoje obrane, kako si se osjećao nam ovako, na tribinama, to je izgledalo fantastično. Odmorno. Pitajte trenera zašto. Mogu ću nam reći. On je sad se odmorio dva kola, pa evo, nadošao sam malo. Ok, znači, po ovome zaključujem da je odmora dovoljno. Nadam se da je. Dobro. Što se me tiše. Reci mi, jeste očekivali da bi ovako nešto mogli kreirati? Pa jesmo, naravno, zašto ne? I prošlo utakmicu koju smo igrali ovdje, zadnji smo dobili gol u zadnjim minutama, isto smo bili ravnopravan protivnik i vjerovali smo da možemo pobijediti, dali se od sebe i napokon da smo pobijedili ovdje na maksimum. Znači ovo sada potpuno buđenje Osijeka i ulazak u borbu za treće mjesto? Pa ja vjerujem da znači, trebala nam je ova pobjeda da se dignemo, upali smo neko Sivilo i nakon ove pobjede vjerujem da će se ići samo prema boljem. Reci, moram te pitati, nevjerojatno je način na koji je reagirao danas i u onoj prošloj utakmici Gabriel Pogana da su svega što mu se dogodilo u posljednjem vremenu. Svaka mu čast, dečko kako je strpio sve ovo, izašao jači iz toga, mogu mu samo čestitati, odlučno svaka mu čast.